Nogometaši Cibal je danas su na terenu s umjetnom travom u Orašju protiv istoimene momčadi nastavili seriju provjernih utakmica. Okončana je rezultatom 1-1, poveo domaćin, a nebesko-plavi su izjednačili pogotkom Nigerica Ozoha, asistent je bio Kujundžija. Novu provjeru vinkovački drugoligaš ima u petak ili u nedjelju, detalji još nisu definirani, ali suparnik jest, bit će to trećeligaš Belišće. Utakmica će biti odigrana na terenu s umjetnom podlogom u Osječkom gradskom vrtu. Sljedećeg vikenda počinje drugi dio odbojkaškog prvenstva Hrvatske u kojem će odbojkašice Vukovara i Vibro Betona razigravati za ostanak u prvoj jakosnoj skupini. Društvo će im pritom praviti Kaštela, Dalmacija Cement i Azena. Vukovar u borbu za ostanak prenosi 14 bodova, Vibro Beton 12, Kaštela DC 10, a Azena ni jedan. Poznat je i raspored natjecanja u nastavku sezone. Vukovar će ga otvoriti subotnjim domaćim ogledom protiv Azene, a Vibro Beton nedjeljnim gostovanjem kod Kaštela DC. U slučaju pobjede, vinkovački sastav napravit će ogroman korak prema ostanku u društvu najboljih.